Dobar dan svima, evo prije svega čestitke Mati i njegovom timu na ovom projektu Vern, projektu koji pratimo nekoliko godina, čiji smo prvi prototip vidjeli prije nekoliko godina ovdje, kada smo u Svetu Nedjelju doveli predsjednicu Europske komisije. Vlada je stala iz ovoga projekta kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti sa 180 milijuna eura. Vidim da je gospodin Rimac zajedno sa svojim timom i stručnjaka, ali i uopće ljudi koji rade u kompaniji, okupio i veliki broj ulagača. Ovaj projekt koji je očito prepoznat kao vozilo budućnosti, autonomno vozilo budućnosti u potpunosti bez ikakvih štetnih emisija, što je jako dobro, znači da je zeleno, u potpunosti je digitalan, što je također važno za te dvije velike zelenu tranziciju i digitalnu transformaciju, a ovo će sigurno značiti novi način vožnje u velikim urbanim sredinama. Mislim da je sjajno da baš Hrvatska bude predvodnik u tome i da partnerstva koja kompanija već sada stvara sa drugim zemljama i drugim velikim gradovima diljem svijeta u biti stvara svojevrsnu listu čekanja. Zato je dobro vidjeti da je kampus i sama tvornica i ovaj središnji dio sustava itekako dobro isplaniran i očekujemo uspjeh ovoga projekta. Naravno da ćemo mi sa zakonodavne razine promijeniti zakone kako bi se uopće omogućilo ovakvim vozilima da prometuju našim cestama. Tu je bitno i partnerstvo sa gradom Zagrebom, ministarstvo prometa, ministarstvo unutarnjih poslova, svi su itekako spremni i zainteresirani da vožnja bude i dobro regulirana i sigurna, a naravno i ovo što je najvažnije, povoljna i ugodna. Budući da sam imao priliku sjesti u vozilo, mogu reći da je jako ugodno i zaista prostrano, tako da evo čestitke i dizajnerima i nadam se da ova sitna poteškoća koju smo vidjeli danas će biti dio tih početnih probijanja, kao što uvijek biva sa inovatorima, ali mislim da je općenito sve što se napravilo u zadnjih 15 godina i sa najbržim električnim vozilima i sa baterijama i sada sa autonomnim vozilima zaista dio aktivnosti koje su potezi u pravom smjeru. Evo, sve dobro, to treba sportski doživljavati, mislim da je važno da je ovo samo prezentacija, a kad stvar bude dovedena do kraja, sigurno se da će dobro funkcionirati. Vi, zašto ne? Da pa ću. Moramo biti otvoreni mladim generacijama, vi kad gledate njih koji ovo prezentiraju, vidite da je ovo generacija digitalnog doba, koji gledaju i na način korištenja vozila i uopće na svoje vrijeme, na jedan drukčiji način, jedan suvremeniji način i to je sve personalizirano. Iz svega što smo uspjeli vidjeti, ovo je podređeno željama korisnika. Koliko je isplaćeno iz MPO-a do sada? 89 miliona? Ne znam sad točno. 89 za sada. Prilike pola. Da. Kad će? Sada? I o čemu će to ovisiti? Da se projekt realizira što je Europa kroz nacionalni plan. Nacionalni plan oporavka i otpornosti ima generalni rok do kraja 2026. Pa kako za druge projekte, tako i za ovaj. Do kraja 2026. Ako ne bi bilo gotovo, možda se vraćamo ili? Pa ne vidim da neće biti gotovo. Pogledajte u koja ovo sve faze. Kad će ići dalje tranše isplate za ovaj projekt i o čemu će se povisiti? To je tehnička prva. O dinamici realizacije projekta. To je nešto što ide tehnički. Okay. Hvala vam lijepa. Ne, hvala. Nećemo sada. Ne. Na vladu, pa ćemo dalje. Hvala. Može sad gradonačelnik. Ivane, hvala.